Dan sestrinstva u svijetu se obilježava od davne 1889. A ove godine u Hrvatskoj će ga proslaviti 37.800 sestara. Profesija u kojem zapravo na najbolji način možeš pokazati ljubav prema čovjeku. Sestrinstvo sudjeluje u životnom vijeku čovjeka od početka, znači od samog rođenja čovjeka, znači pomoć u tom smislu do kraja života. U KBC-u Rijeka zaposleno je 1100 medicinskih sestara i tehničara. Iako se čini kao velik broj, sestrinstvo u našoj zemlji već dugi niz godina spada pod deficitarno zanimanje. Fali medicinskih sestara i to je već dugogodišnji problem. Kroz na neki način vidljivost sestrinske profesije u zajednici, mislim da ćemo i time pridonijeti to da naše mlade kolege ne odlaze, odnosno da ostanu u našim sustavima, jer ne postoji bolja medicinska sestra u zdravstvenom sustavu nego što je medicinska sestra iz zemlje u kojoj živimo. Međunarodni dan sestrinstva u Rijeci obilježit će se bogatim programom od 9. do 11. svibnja pod sloganom Naše sestre, naša budućnost. Projekt će obuhvatiti panele s primjerima dobre prakse, ali i predavanja namijenjena mladima kojima zaposlenje dolazi odmah po završetku studija. Konstantno raspisujemo natječaje za zapošljavanje, znači primamo mlade ljude, ali evo dodatno radimo i na tome da ih privučemo na način da i tijekom njihovog školovanja i prakse dodatno im se posvećujemo. Posljednjeg dana programa na svečanoj ceremoniji po prvi put 20 djelatnika dobit će nagradu Bijelo srce za izniman rad i požrtvovnost. Odabir nije bio lak, budući da zaposleni u zdravstvu neprestance rade svoj posao odgovorno i predano. Ovo su pristigle ponude, odnosno prijedlozi na javni poziv za sestre koje zaslužuju dobiti Bijelo srce. Osim u zdravstvenim ustanovama, svi pacijenti imaju mogućnost zatražiti pomoć i za vrijeme kućnog liječenja. Mi smo naučeni raditi u svim okolnostima, uvjeti rada su nam prilagođeni pacijentima u njihovim domovima, tako da nisu to oni bolnički uvjeti, ali snalazimo se. Pomažu nam dosta, recimo, zajednice iz Doma zdravlja Caritasa koji nam pomognu da pacijenti dobiju bolničke krevete u svojim kućama. Uvjeti su baš malo otežani što se tiče i vremenskih prognoza. Mi smo vam vani na terenu, to vam je jasno, i sunce, i kiša, i led. No bez obzira na zahtjevno zanimanja, stres i prekovremeni rad, od zahvalnosti pacijenata i njihovog oporavka, kažu sestre, nema ništa vrijednije.